S nama je danas gospodin profesor Jurčević. Evo, poštovanje profesore, evo, kako ste? Izvrsno. Ja se nadam da ste vi kao i svi gledatelji. Evo, idemo odmah i medija srest u samu srž događanja. Kao što vidimo, Putin je objavio rat i krenule su takozvane specijalne operacije. Pa kako komentirate sadašnju situaciju događanja? Pa, stanje sa Ukrajinom, Rusijom i svime što se događa u svijetu je iznimno složeno. Dakle, u nekakve odnose sila u 20. stoljeću po 21. puno je toga naslijeđeno, a nakon 90. godine događala se drama u istočnoj Europi, raspad Sovjetskog saveza. Ukrajinsko-ruski odnosi su isto tako iznimno složeni, tako da sve što se sada događa treba prvo objektivno promatrati, onda zauzimati nekakva emotivna ili politička i drugačija stavišta. Dakle, potrebno je poznavati vrlo, vrlo temeljito situaciju. Ono što su mediji objavili, što je opće poznato, zapravo i što se događa u Ukrajini, imate dva gledišta dostupna u Hrvatskoj. Jedno je američko ili možemo reći američko, jer zapadna Europa se baš nije složena oko svega. I ono je u funkciji također svega što se događa, uključujući dakle, specijalnih oblika hibridnog ratovanja. U svakom slučaju, kad se radi o tome što se događa, Ukrajina je žrtva interesnog sukoba svjetskih sila, s jedne strane Rusije, s druge strane Sjedinjenih Američkih Država. U svemu tome, Evropska unija ili moćne europske države, ako se opet mogu više nazivati moćnima, imaju različita stajališta. Tako da događaj u Ukrajini, nadam se da neće eskalirati u duboki oružani sukob, da će se ipak dogoditi nekako sporazumijevanje, pa makar i ovako kako je, ali nažalost, evo, žrtva će biti Ukrajina, a kad se radi o Hrvatskoj, ona dakle nema nikakvo strateško stajalište o bilo čemu, a pogotovo u vanjskoj politici, tako da su primjerice promašeni bili posjeti, tri posjeta predsjednika vlade Republike Hrvatske Plenkovića u Ukrajini sa vrlo upitnim njegovim osobnim namjerama. Dakle, jasno je da on ne može ništa napraviti u Hrvatskoj, kamoli u nekim svjetskim globalnim odnosima, i pitanje koga je tamo, kakvi interesni krugovi su ga uputili uopće tamo. U svakom slučaju, dakle, to je bilo štetno za Hrvatsku. Hrvatska je članica NATO saveza, za što nije bilo ni referenduma, tako da se danas u Hrvatskoj uopće ne zna kakav je status Hrvatske u NATO savezu, s time da je, o tome se isto ne govori, 95. godine kao aneks 1A, dakle potpuno iste sporazume na karticu i po teksta su sklopile Hrvatska i Bosna i Hercegovina, dakle svaka zasebno, ali potpuno iste, a s druge strane Srbija je sklopila jedan sasvim drugačiji sporazum, to znači određeni sporazum, a to je sastavni dio Daytona, nisu za sve zemlje bivše Jugoslavije isti. Tako da su katastrofalan sporazum potpisali Hrvatska i BiH, približno da NATO za svoje potrebe može izlučiti bilo koji dio teritorija tih država, a to znači i cijeli teritorij. Drugo što je potpisano, a to je da ni Hrvatska ni BiH u slučaju da, ne znam, NATO-vi vojnici nešto napravi, tako dalje, da to neće ne samo procesuirati, nego da neće ni medijski i politički koristiti. Treća stvar, koja dakle bitno narušava ili ruši zapravo suverenost tih dviju država, jest da prilikom uvoza razne opreme NATO kada uvozi na teritoriju Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ne samo da neće pokazati hrvatskim vlastima, nego čak ne treba ni deklarirati prijateljski, to znači dati popis, pa eto, iako će nešto drugo biti unutra. I četvrta stvar je, dakle, taj sporazum nema nikakve odredbe vremenskog trajanja ili na koji način se raskida. S druge strane, Srbija je tada potpisala takozvani tranzitni sporazum. Ukoliko NATO-ve snage žele proći preko Srbije, tada će se dogovoriti ruta, primit će ih na granici srbijanske institucije, dakle, osiguranje, točno se zna kuda će ići itd. Prema tome, sve što se događa u Ukrajini, kad gledamo iz hrvatske perspektive, na jedan način, dakle, nemamo adekvatne informacije, prvo objektivno, analitički, dakle, povijesno što se događa, koji su interesi Rusije, koji su interesi Europske unije ili pojedinih država Europske unije, koji su interesi SAD-a, to se treba objektivno ocjenjivati, onda zauzeti stajalište sukladno tome da smo članica NATO-a i Europske unije. S time da, isto tako, ako su sve članice NATO-a ravnopravne, uključujući članice Europske unije i stare i nove,
trebalo bi, jel, sukladno opet svojim nekakvim nacionalnim interesima uklopiti se u tu priču, znači u raspon od recimo francusko-njemačkih stajališta o svemu tome do nekakvih drugih, recimo Poljske, Baltičke zemlje i slično, zauzeti sukladno svojim nacionalnim interesima kao sve te države zauzimaju sukladno tome. U tom smislu u Hrvatskoj je potrebno, dakle, najprije suočavanje s time što se događa, kako javno medijski, a pogotovo analitički na razini politike, sigurnosti, službi i slično. Međutim, toga svega nema u hrvatskim institucijama, jer te institucije su, rekao bi, suvišne i potpuno mogli bi reći nepotrebne. Evo, recimo, zgodan primjer koji mi pada na pamet u vezi toga, dakle, sada je potpuno blokada ili zaleđeni su zbog sukoba interesnih skupina oko predsjednika Milanovića i predsjednika vlade Plenkovića. Dakle, blokirana je hrvatska diplomacija, na određen način je blokirana hrvatska vojska i zapravo nema nikakvih negativnih posljedica, jer i onako sve to nije bilo osmišljeno strateški ni na druge načine. Evo, u tom smislu, rekao bih, u Hrvatskoj ovisi koji mediji čitate, naravno da većina medija je u vlasništvu, možemo reći, članica NATO saveza i da onda ide jedna vrsta hibridnih informacija s kojima su hrvatski mediji zasićeni, ali u javnom prostoru, pogotovo u nekakvim raspravama televizijskim i slično, može se čuti jako, jako malo ovih stajališta. Dakle, prvo ajmo objektivno vidjeti što se događa, koji je historija toga i onda unutar toga gledati poziciju Hrvatske i kako se prema tome postaviti. A može se vidjeti, dakle, iz opet ta dva hrvatska brda da su potpuno dijametralna stajališta, dakle, kako se postaviti prema tome. U svakom slučaju, hrvatski vojnici ne bi smjeli, jel, zbog niza razloga sudjelovati u bilo kakvim vojnim događanjima na području Ukrajine. Kad se radi o drugim vrstama, što također podrazumijeva NATO, on je, dakle, vojno-politički savez, mislim da svakako bi trebalo biti krajnje suzdržan i slijediti politike europske ili članica Europske unije, koje, znajući složenost situacije i da sve što se događa u Ukrajini bitno se odražava na Europu, jer Ukrajina je površinom najveća europska zemlja, da ne govorimo o njenom geostrateškom značenju. Evo, dakle, najkraće uvodno to, sad možete nekakva druga specijalistička. Krenuli ste odmah, ajmo reći, na teme vezane za nas i za našu za naše krajeve. Pa evo, kad smo već na tim temama, znači, Plenković zauzima stav da podržava sankcije i da oštro osuđuje sve te napade i tako dalje, dok Milanović je izjavio da, naravno, da NATO nije ratovao za Hrvatsku i da nijedan Hrvat nikad neće kročiti dok je on vrhovni zapovjednik oruženih snaga na teritoriju Ukrajine. Eto, kako to komentirate? Pa evo, recimo, dovoljno se sjetiti što se događalo u Hrvatskoj prije 30 godina, prije 31 godinu, kada je bila ključna godina 91. Dakle, kad se odlučivalo o sudbini Hrvatske, sve ostalo nakon 91. godine zapravo bilo pitanje, nakon međunarodnog priznanja Hrvatske, reintegracije okupiranih područja Hrvatske, a skoro trećina je bila okupirana. Dakle, nitko nam tada nije pomagao, iako nismo bili članica UN-a, međutim, postoje su razne sigurnosne, dakle, KES, današnji OSS, Ujedinjene nacije, dakle, nitko nije htio ne samo zaštititi ili pomoći Hrvatskoj, Sloveniji i Bosni i Hercegovini od tada vrlo jasne, eksplicite izrečene agresije Srbije, koja je raspolagala sa svim oružanim političkim resursima, diplomatskim, bivše jugoslavenske države, međutim, niko se nije htio miješati ni pomagati Hrvatskoj. U tom smislu, Hrvatska nikome ništa nije dužna, a s druge strane, to ukazuje da bi prvenstveno trebali, kao i druge države, dakle, članice NATO-a, razmišljaju o svojim nacionalnim interesima. Kad se radi o sankcijama, to je opća tema i u Njemačkoj i u Francuskoj, gdje je pojedini istaknuti politički saborski zastupnici, naime, u njihovim parlamentima vrlo transparentno govore elementarne činjenice. Dakle, dok Sjedinjene Američke Države zbog svojih interesa traže da članice NATO-a uvode sankcije Rusiji, pogotovo kad se radi o Sjevernom toku, dakle, vrlo važnoj stvari, energetskoj, ne samo za Njemačku, nego općenito za cijelu Europsku uniju. Postavilo se pitanje, i to javno, zbog čega bi Njemačka trebala suspendirati svoje interese vezane za Sjeverni tok, dakle, energetske, kada istovremeno dok druge zemlje uvode pod pritiskom, možemo reći, Sjedinjenih Američkih Država sankcije Rusiji,
povećava se izvoz nafte i plina, jel, trgovački sporazum između, ili dakle, trgovački tijekovi, možemo tako reći, između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Prema tome stvari nisu nimalo jednostavne. Možda je važno isto naglasiti dakle, da određeno forsiranje Sjedinjenih Američkih Država zaoštravanja, pa čak i vjerojatno ograničenih oružanih sukoba, potaknuto je jednim dijelom i teškom socijalnom, gospodarskom, političkom krizom koja trese Sjedinjene Američke Države, što smo mogli pratiti tijekom izbornih procesa u SAD-u, koji su bitno narušili percepciju ili dotadašnju praksu demokracije u Sjedinjenim Američkim Državama. To znači zbog unutarnje krize, ne samo zbog ovih svjetskih, globalnih, imperijalnih odnosa, nego dakle, duboka kriza koja trese Sjedinjene Američke Države unutra, od migracijskih, rasnih, socijalnih, ekonomskih problema, tako da već više desetljeća unazad američki sveučilišni profesori i analitičari tvrde da institucije Američke Države, Sjedinjenih Američkih Država, ne služe američkim građanima, nego služe zapravo multinacionalnim kompanijama koje sjedište u SAD-u, što znači da nekakvi globalni interesi koji dominiraju svijetom, što se vidi sada i na temelju COVID-a, dakle, i da nekakve svjetske problematične organizacije poti svjetske zdravstvene i trgovačke i ostale zapravo ne slijede interese, pa čak i najmoćnije države u svijetu, dakle njezinih građana, ako bi tako rekli, SAD-a, što je u SAD-u izazvalo također gospodarske i druge krize, dakle, apsolutne propasti. Dakle, gradove, šatori i tako dalje, dakle, teško siromaštvo i socijalna kriza u Sjedinjenim Američkim Državama narasta proteklih desetljeća pod tim globalističkim interesima koji, dakle, više nemaju nekakve nacionalne identitete nacionalnih država niti ih zastupaju, nego se instrumenti nacionalnih država, dakle, i najmoćnije države u svijetu SAD-a koriste, dakle, za nekakve interese manjih skupina koje se mogu povezivati prvenstveno sa multinacionalnim kompanijama, a one onda naravno šire drugačiju ideologiju, dakle nekakvu globalističku, razbijanje postojećih uređenosti svijeta na nacionalnom principu, a zapravo još uvijek ključna organizacija svjetska Ujedinjene nacije počiva na suverenosti nacionalnih država, međutim to se na sve načine dokida u jednom globalističkom procesu, tako da sve što se događa u Ukrajini ili možda što se događalo u onoj zelenoj revoluciji od Sjeverne Afrike pa je završilo na Ukrajini, dakle ima ne nekakve američke interese u smislu američke države, nego dakle interese prvenstveno svjetskih centara moći, možemo tako reći, koje se najprije očituju dakle, na onom najkonkretnijem, a to su gospodarski interesi, to su znači multinacionalne kompanije koje diktiraju čak i politiku Sjedinjenih Američkih Država, a da ne govorimo onda je manje država u Europi. Ili pogotovo Hrvatska koja je potpuno u toj cijeloj priči obezglavljena, korumpirana, instalirana, razrušena, dakle i služi dakle, ne samo nekakvim globalnim interesima, nego služi dakle, svim interesima okruženja, uključujući srbijanskim. To znači, mogli bismo reći da su naše institucije okupirane od strane svih mogućih i globalnih, ali i lokalnih, gledajući u europskim razmjerima, interesa, uključujući u našem okruženju. I nužno je urediti hrvatske institucije, jel, da hrvatski građani budu u toj svjetskoj, globalnoj, europskoj igri zastupljeni, jel, sa svojim interesima i da se tu, da naše institucije koje mi plaćamo, dakle, rade kvalitetnu analitiku i donose kvalitetne odluke, međutim oni ih nažalost ne donose. Sagledavajući ovo sad okolnosti događaja, da se vratimo na ovaj sukob u Rusiji, u Ukrajini, gdje je tu Putin? Gdje je tu geopolitički, na strateškom planu, gdje se tu nalazi Putin? Da li on, da kažem, druga za te korporativno, hibridno, kapitalističko, globalističke te lobije, ili on ipak ima svoj stav i možda se zato isto tražiti razlog sukoba? Pa ne radi se samo Putinu, možemo se vratiti 30 godina unazad ili 40, to znači od Gorbačova i duboke krize u Sovjetskom savezu bivšem, pa onda i u Varšavskom paktu, dakle raspad jedne imperijalne moći ruske države u vrijeme komunizma, gdje je Sovjetski savez zaprimao šestinu kopna kugle zemaljske, raspadom je ostao bez približno 25% toga teritorija. Sjećamo se Jelcina koji je bio na neki način simbol te duboke raspadajuće krize u, dakle, na ruskom prostoru. Dolaskom Putina
koji je izraz ipak određenih struktura moći od vjerskih institucija, obavještajnih i drugih, dakle dolaskom Putina koji je i ponikao u obavještajnoj strukturi, Rusija se vraća na svjetsku pozornicu, s time da opet tu treba uključiti i trokut drugih zainteresovanih, dakle Kinu, i na neki način ono što se uopće u Hrvatskoj ne otvara, to je da je američka moć počivala na moći dolara kao međunarodne valute. Naime, 1920. godina, znači prije 100 godina, do prije 100 godina nekakva svjetska valuta koja je imala određeno pouzdanje, pokriće, je bila funta, zahvaljujući tome što je Velika Britanija ili Engleska bila ključni kolonijalni gospodar cijeloga svijeta, ali budući je nakon Prvog svjetskog rata SAD postao zapravo ključna sila, pa čak i jamac i Velikoj Britaniji i Francuskoj, dakle u toj krizi pred crvenom opasnošću i svemu onome što je nekakva abeceda geopolitička. Dakle, dolar je proteklih 100 godina bio svjetska valuta, što omogućuje SAD-u da svake godine odlazi ta država u bankrot. Znači, nema usporedbe da je neka država svake godine u bankrotu, oni imaju zakonski limit koliko i onda bi država trebala bankrotirati. Međutim, to čak i hrvatski mediji svake godine prate kao jednu malu dramicu, hoće li institucije američke države, znači Senat i Kongres, donijeti odluku da se poveća mogućnost zaduživanja. Ali to se, tu je, dakle, tu je ta poanta, dakle, međutim, njih ne pogađa inflacija, jel, zbog toga što, dakle, tiskaju dolar bez pokrića i onda ga, tu inflaciju zapravo distribuiraju po cijelom svijetu. Proteklih desetak godina, možemo reći, uspostavlja se, što se isto u Hrvatskoj ne piše, dakle, one se zovu euroazijske integracije koje obuhvaćaju, dakle, Rusiju, Kinu, Indiju, ali i Argentinu i Brazil, gdje naravno ključ svega jest, dakle, uvesti, odnosno obesnažiti dolar kao međunarodnu valutu, to znači trgovina naftom, zlatom, energentima i svemu što je bitno u svjetskoj trgovini, ima izraz u dolarima. A onda, naravno, američka država, iza koje opet stoje ti globalni, dakle, interesi, tiska i svu ovu nevjerovatnu inflaciju koja se događa svake godine u SAD-u, zapravo distribuira u cijelom svijetu, zahvaljujući tome. Dakle, to je, a pogotovo na BRICS i ove države. Dakle, to su elementi političke ekonomije, ali to se, dakle, događa i jedan od razloga zašto se događa ovo u Ukrajini i zašto se hoće ući u potpunu izolaciju Rusije, slabljenje nju kao ključne poluge u ovim euroazijskim integracijama, jest i taj element. Dakle, o tome se svemu u Hrvatskoj uopće ništa ne može čuti, a pogotovo na razini ove nesretne vlasti od sigurnosnih službi, koje su zapravo službe državne nesigurnosti, koje bi trebali biti oči i uši, dakle, gdje bi trebali biti vrhunski analitičari, ne špijuni, nego analitičari, koji razumiju i što se do uzroke, posljedice, dakle, kauzalnost svega što se događa, i onda bi na temelju toga nekakve institucije, dakle, vlada, predsjednik države, sabor, trebali donositi strateške odluke i u ovoj situaciji vezano za Ukrajinu. Dakle, situacija je složena, međutim, znanost, dakle, uključujući nekakvu pamet koju možemo prepisati izvana, dakle, nije problem to utvrditi. Međutim, zbog veleizdanje, što ajmo tako reći, zbog kratkoće vremena s kojim raspolažemo, situacija u hrvatskim institucijama, dakle, sve se događa obrnuto. Što je situacija dramatičnija, to su nekvalitetnije, štetnije odluke institucija Republike Hrvatske na štetu, dakle, i hrvatske države i hrvatskih građana. Koliko se može tražiti još razloga, recimo, u ovom sukobima? Drugo, možda se vratimo da vidimo poziciju Hrvatske. Ima neki zanimljivih činjenica koje su prešućene. Naime, ja sam ih objavio u knjigama tu i tamo u medijima, međutim, niko ih ne ponavlja. Valja se vratiti opet u tu 91. godinu, prije rata za vojarne, ali nakon rata za vojarne, kada je, dakle, Hrvatskoj svaki komad oružja, svaki komad streljiva bio predragocijen. Hrvatska je tada, i u vrijeme pogotovo Martina Špegelja, kao ministra obrane, uvozila značajne količine, kad smo bili potpuno razoružani, oružja iz bivših članica Varšavskog pakta, znači od istočne Njemačke, Ukrajine, pogotovo Bugarske i slično. A ja sam bio i haški vještak, pa ovo što govorim, dakle, za to postoji obilje dokumenata vrlo konkretnih, znači vidio sam i nekakve tajne dokumente i slično. Svo oružje koje smo uvozili, bez obzira što je ono dolazilo iz Ukrajine i tu je bilo puno korupcijskih skandala i tako dalje, pa je čak i predsjednik Ukrajine u tome sudjelovao i slično, dakle, strukture vlasti, međutim, sve to je moralo odobriti Moskva, da pojednostavljeno kažemo. Dakle, bez obzira što je to oružje dolazilo iz istočne Njemačke, Ukrajine, Bugarske i tako dalje, u konačnici, dakle, to je bilo sa odobrenjem, odnosno
tada raspadajućeg Sovjetskog saveza, dakle možemo reći današnje Moskve. To je jedna činjenica. Druga činjenica je da se vidi koliko je Hrvatska, dakle koliko su deformirane percepcije hrvatsko-ruskih odnosa. Nitko ne spominje Križaniće, koje je sve objašnjeno, gdje je on jedan od ključnih ljudi koji je kreirao ruski identitet. Dakle, prije nekoliko stoljeća, da ne govorimo sad Eugenu Kvaterniku iz 19. stoljeća i cijeli niz činjenica koje su istražene, ali se uopće ne koriste. E, sad na tragu svih tih odnosa, uključujući odnosa i u vrijeme komunizma i sve te dubinskih odnosa, možemo tako reći, da je Ruska federacija priznala Hrvatsku 17. veljače, 50 dana prije Sjedinjenih američkih država. Dakle, tu možemo vidjeti koliko je, dakle, ništa tu nema, ne govorim, dakle, u politici nema emotivnih odnosa, nego čista matematika, dakle, interesi. Dakle, toliko je važan hrvatski prostor i naravno da je on i dubinski, tu su razni interesi sukladno Jalti i u vrijeme Jugoslavije i poslije i tako dalje, ali hoću reći, jel, pogrešna je percepcija i gledajući geopolitički, pogotovo zbog hrvatskog Jadrana, Hrvatska je neusporedivo svjetskim silama, pa i Rusiji, važnija, dakle, od Srbije i cijelog prostora bivše Jugoslavije. Tako je, dakle, i to su dugoročne igre koje imaju i svoju povijest, dakle, i određena tradicija tih odnosa igra neku ulogu, ali sve to treba razumjeti da bi se moglo jedna neuređena Hrvatska da bi mogla dobro percipirati što se događa, da bi mogla dugoročno planirati svoje nekakve odnose, ne narušavati ih. Dakle, ušli smo, to je zanimljivo, dakle, sad ako promatramo stvar crno-bijelo kao rusko-američki sukob, Plenkovićeva vlast ušla je u duboki sukob, dakle, i sa Rusijom tri puta, evo, simbolički odlazak u Ukrajinu Plenkovića, što je bilo čisto ludilo i glupo sa hrvatske motrišta, a s druge strane, dakle, katastrofa nekupovanja američkih zrakoplova, što je narušilo bitno odnose sa Sjedinjenim američkim državama. Dakle, i s jedne i s druge strane, dakle, to me podsjeća, to me podsjeća isto tako kada je Ante Pavlić u Drugom svjetskom ratu, dakle, država je nastala, par sto Ustaša, Talijani, Njemci, on je objavio rat Sjedinjenim američkim državama. Dakle, tako otprilike sada, jel, ovaj nesretni Plenković objavio neku vrstu hibridnog rata, dakle, ovaj, i Ruskoj federaciji i Sjedinjenim američkim državama. Rusi su odustali od američkih aviona, pa su bili one, sjećate se, izraelski. Ma je, ali sad osim o tome, dakle, da vidite kako postupa, jel, ključna osoba izvršne vlasti, dakle, sa dvije sile koje imaju tu nekakvu, iako međusobno dubinski surađuju i tako dalje, ne ulazimo te sad neke dubioze, ali ovo što se sada vidi, to se doživljava, jel, kao rusko-američki sukob. E sad nekakva Hrvatska, jel, koja ne može, i onako je, dakle, u teškoj krizi i tako dalje, dakle, zbog čega to radi, možemo se pitati, je li Plenković to radi zato što ne zna i što je blesav, dakle, tako nedorastao. Ne bih rekao, iako ima i toga, međutim, to je isto tako u prilog velikosrbijanskih interesa. S jedne strane, Srbija ima iznimno dobre odnose sa Rusijom, a naoružava se, što se nikako ne smije zanemariti, obzirom na sve što se događa u našem okruženju, jedina se ponovno naoružava na prostoru bivše Jugoslavije, a s druge strane, uspostavlja isto tako vrlo mudre odnose sa Sjedinjenim američkim državama i zapadnom Evropom. Zašto se toliko Srbija naoružava, recimo, a dok mi, evo, se nećemo da ćemo kupiti ove ili one avione? Pa zato što će prije ili kasnije na prostoru Europe, a pogotovo jugoistočne Europe, gdje mi pripadamo, izbiti sigurno određena vrsta oružanog sukoba. To možemo učiti iz povijesti da, nažalost, neriješeno stanje u BiH, Crnoj Gori, srpski svijet, dakle, ništa se 90-ih godina srbijanskom agresijom i takozvanim Dejtonskim sporazumom, ili ako gledamo 2000-u, kad je završila zapravo agresija na Kosovo, ako je nakon tih 10 godina velikosrbijanske agresije od 90. do 2000. godine, dakle, 99. na 2000. bombardiranje NATO-a, dakle, ništa se nije riješilo od svih problema i interesa koji su se događali i sukobljavali na prostoru bivše Jugoslavije. I Srbija kao država troši velike novce, ako tako možemo reći, u naoružavanje, jer će prije ili kasnije ta kriza, što možemo vidjeti, nestabilnost u Crnoj Gori i BiH danas je puno veća nego što je bila 89. godine. I tu su duboko penetrirani srbijanski interesi, jer ne govorimo o Republiku Srpsku, koja je rezultat najgorih mogućih zločina, i da je to prvi puta da se etnički očišćeni prostor i da je Srbija prešla Drinu, i to duboko i daleko. Prema tome, sve što se događa, ne vidi se političko ili drugačije rješenje, pogotovo, evo, imamo barem određeni uvid što se događa na prostoru Bosne i Hercegovine, a jednako i u Crnoj Gori, ako ne već i gore, i razumljivo da će to prije ili kasnije
ići vrlo vjerojatno i oružanom raspletu. I Hrvatska će se opet naći u poziciji, dakle ukinuti je vojni rok, da ne govorimo sad cijeli niz odluka koje Plenković samo pogoršava. Dakle, nije Plenković počeo taj problem je počeo već i 90. godine je Hrvatska bila infiltrirana, to je neka druga kao, tema. Kao jedno razmaženo dijete na pa nije razmaženo dijete, naime... Zašto odgovor, vojni rok, recimo? I, pa odgovor je jednostavno. Dakle, svi to ostali oko nas u vode, ne? Dakle, ja sam bio i vještak u Hagu, objavio sam niz znanstvenih članaka, pa i neke knjige sa preslicima dokumenata gdje je jasno da je već u vrijeme komunističke Jugoslavije Socijalistička Republika Hrvatska bila duboko, pogotovo 80. godina i krajem 80. Dakle, tadašnja vlast komunistička je u Hrvatskoj bila infiltrirana, uključujući čak i sigurnosne službe ove civilne u Hrvatskoj, infiltrirane od velikosrbijanskih agenata, grupa, strukture, tako da i nastanak novih stranaka i svega, i danas to možemo vidjeti, dakle, da takozvana stranka koja je stvorila Hrvatsku državu, mislim, HDZ... Mislim da se neko želi oslabiti? Naravno, sve to, dakle, sve što se događa, događa se, dakle, planski, sustavno i slično, i nema, ne, kad uđete u istraživačke detalje, vrlo je malo slučajnosti, vrlo je malo slučajnosti. Hrvatska mora biti, dakle, Hrvatska je međunarodno priznata, znači trebalo bi se ponašati kao subjekt, kao Slovenija, dakle, da ne govorimo sad Austrija, nekakva Njemačka ili slično. Dakle, Slovenija je duplo manja po teritoriju, po broju stanovnika, po geostrateškoj važnosti, daleko je manje vrijedna samotrišta i velikih sila i svih ostalih zainteresiranih. Ako ona može imati tu razinu suverenosti koja ne usporedivo veća nego Hrvatska, dakle, to bi mogla i Hrvatska. Obično se kaže, ma joj, mi smo mali, nemoćni i tako dalje. Evo primjera Slovenije koji su u suverenističkom smislu, dakle, u smislu subjektiviteta u međunarodnim odnosima daleko, daleko iznad Hrvatske. Evo, dakle, radi se o nizu čimbenika, pogotovo toj infiltraciji, obzirom na važnost Hrvatske koja se dogodila i prije 90. godine, a i nakon 90. godine, i sad smo došli u situaciju da stranka simbolički koja je stvorila državu ulazi sa, u koaliciju, u koaliciji sa strankom koju je osnovao ratni zločinac Goran Hadžić, dakle, agresor. I evo, po toj nekakvoj simboličkoj, a onda i sadržajnoj razini je jasno gdje je Hrvatska dogurala ovih 30 godina. Sa svim tragičnim posljedicama, dakle, gospodarskim, političkim, društvenim, socijalnim, recimo, u Jugoslaviji ni jedno ni drugo, pogotovo drugo, su bili veliki valovi iseljavanja, međutim, nikada ovoliko veliki, a pogotovo, dakle, brojčano veliki val iseljavanja nije pogodio Hrvatsku kao sada u samostalnoj Hrvatskoj državi, a pogotovo kad se uđe u strukturu, dakle, to su najpotencijalniji i u reproduktivnom i gospodarskom, znači, obrazovnom smislu mladi ljudi koji doslovno bježe masovno iz Hrvatske. Tako da ni jedan val iseljenički u hrvatskoj prošlosti, pa čak ni u drugoj Jugoslaviji, nije bio toliko velik i toliko strukturalno katastrofalan, dakle, u smislu biološke reprodukcije, ali i gospodarskog razvoja kao što je ovaj. I to se isto tako ne događa profesor slučajno. Profesore Jurčeviću, kako zaustaviti, ajmo reći, odljev mozgova mladih ljudi iz Hrvatske? Dakle, to je, rekli bismo, dakle, taj recept je opće poznat. Taj problem, da idemo i šire, dakle, Sjedinjene Američke Države su u 20. stoljeću od gotovo bivše kolonije postali svjetska supersila. Jedna od značajki toga jest, ili jedan od uzroka toga jest, što je sva svjetska pamet se slijevala u Sjedinjene Američke Države, su postavili gospodarski, politički, drugačiji, dakle, model, ako tako možemo reći, da je svako je htio uspjeti, pa uključujući i pamet, a da ne govorimo športaši i svi, ne znam, glazbenici, kogod je htio uspjeti, dakle, na bilo koji način išao je u Sjedinjene Američke Države, a pogotovo ono što je najvrijednije, to je sva svjetska pamet, dakle, europska, azijska, i dan danas se slijeva u Sjedinjene Američke Države. Prema tome, nije nikakva tajna na koji način, dakle, koje uvjete trebate dati i stvoriti da bi se to događalo, a s druge strane isto je tako jasno u Hrvatskoj kakvi uvjeti trebaju biti, dakle, socijalni, porezni, antikorupcijski i tako dalje, dakle, to je jedan model, rekao bih, topla voda koju je vrlo jednostavno lako promijeniti, ako, dakle, imate dobre namjere prema vlastitome društvu. Dakle, istraživanja pokazuju anketna da iz Hrvatske se uglavnom bježi, ne kao što opet ove veleizdajničke vlasti forsiraju preko medija, eto, nekako siromaštvo, bolja plaća, mobilnost i slično, nego, dakle, anketna istraživanja, to znači konkretno, pokazuju da se bježi, dakle, zbog ovog jadnog, besperspektivnog, koruptivnog stanja u Hrvatskoj koji ne nudi nikakvu mogućnost elementarnog poštenja, perspektive i slično. Dakle, to je glavni razlozi bijega, su politički, možemo reći, a ne ovi gospodarski i slično. Naravno da su i ovi drugi, to je sve međusobno povezano, ali, dakle, mladim ljudima je jasno
A najgore je kad na nekom prostoru izgubite vjeru da je išta moguće, da ne samo osobno, nego i u smislu identiteta, bilo nacionalnog, bilo socijalnog, ne možete ništa napraviti ni promijeniti.